Pomiriši cvijet i zaroni u ultra svijet. Ultra plus ponuda mobitela sa 5KM na računu. LG L40 za 12KM mjesečno. Huawei Ascend Y530 za 16KM mjesečno. Nokia Lumia 520 za 19KM mjesečno. Uz godišnji super bonus od 600 besplatnih SMS poruka i 600 besplatnih minuta razgovora. Dajemo više. BH Telekom. Koproducent TV serijala Ekologika. BH Telekom. Dragi gledatelji, želimo vam dobar dan. Protekle sedmice posjetili smo općinu Olovo. Donosimo vam priču o ekologiji, ali i pohvalnom preventivnom djelovanju na području ove općine tokom nedavnih katastrofalnih poplava. Pripremili smo za ovo izdanje emisije i niz drugih zanimljivih sadržaja. Na početku prvo pogledajte Eko vijesti. Prateći svjetske trendove i inovacije u arhitekturi i izgradnji, stambeni objekat lociran u samom centru Sarajeva spada u novu generaciju zgrada koje imaju visoke uslove energetske efikasnosti, čime je negativan utjecaj po okolinu smanjen na minimum, što doprinosi i smanjenju troškova održavanja. Za razliku od dosadašnjih metoda zagrijavanja, primijenjena je nova tehnologija putem toplotnih pumpi. Ova tehnika grijanja, hlađenja u kombinaciji sa najsavremenijom izolacijom garantuje uštede i do 60%. Jedan od noviteta na tržištu uključuje sistem pametnog stana, pomoću kojeg vlasnik stana može veoma jednostavno i bez IT znanja upravljati svim sistemima u svom stanu. Rasvjeta, grijanje, alarm, video nadzor, statistički prikaz potrošnje svih kućnih uređaja i slično preko smartfona ili tableta. Bosna i Hercegovina mora uložiti skoro više od 350 miliona maraka u projekte zaštite od poplava, navodi se u dokumentu eksperata domaćih vlasti, Europske unije, Svjetske banke i Ujedinjenih naroda o procjeni šteta od majske katastrofe u našoj zemlji. Naime, prema okončanim istraživanjima navedeni su podaci o štetama, ali i financijskim potrebama za opravkom i rekonstrukcijom u Bosni i Hercegovini. Ukupne štete i gubici nastali zbog poplava iznose 3,9 milijardi maraka, ali procijenjene potrebe za opravkom i rekonstrukcijom su oko 3,5 milijardi konvertibilnih maraka. Osim toga, za rekonstrukciju transportne infrastrukture uništene i oštećene u poplavama, bit će prema tim procjenama potrebno još 691 milijon maraka. U prilogu koji slijedi pogledajte priču o tome koliko su mala ekološka ulaganja i akcije, a prije svega ekološka svijest, važni za zdravu i čistu okolinu. Evo kako to izgleda u općini Olovo. Protekle sedmice u potrazi za lijepom ekološkom pričom posjetili smo općinu Olovo. Zanimalo nas je koliko se na ovom području vodi računa o zaštiti okoliša i očuvanju prirode. Već na samom ulazu u grad primijetili smo čiste ulice, puno cvijeća i zelenila te mnogo lijepih i veselih boja svuda oko nas. Gradić smješten u Pitomoj dolini, okružen mirisom četinarske šume i brzim, bistrim rijekama, pun je fontana i zelenih površina, koje čine da se osjećate nevjerovatno ugodno. Pri prvim koracima kroz Olovo shvatili smo da se ovdje velika pažnja posvećuje uređenju okoline, te smo stoga potražili i pitali odgovorne koje su to sve aktivnosti poduzete na uljepšavanju ovog grada. Mi se nalazimo u lokalitetu takozvanih bosanskih kuća i odakle se radi, kaže, može vidjeti otprilike najveći dio onog posla koji smo mi uradili u toku prošle godine. Znači, ovo je jedan od projekata koji smo realizirali, to je osvježavanje fasada objekata kolektivnog stanovanja, individualnog stanovanja, kao i privrednih subjekata, a istovremeno se nalazimo na kvalitetu koji smo priveli u dijelu krajnjoj namjeni u toku prošle godine. Obzirom da je ovo bilo privatno zemljište gdje se sada nalazimo, općina Olovo je izvršila otkup privatnog zemljišta, uredila na način i napravili smo sada jedan, ajde kažemo, zeleni kutak za naše građane. Pored toga uradili smo i dvije staze. Jedna je neposredno na desnoj obali rijeke Sučanci, jedna gdje mi stojimo.
Tako da je ovo jedan, kažem, od dijelova projekta ili dio projekta koji smo uradili u toku prošle godine. Osim ovoga, općina Olovo poklanja veliku pažnju oblasti zaštite okoliša, a u smislu uređenja zelenih površina na području grada. Tako da svake godine imamo taj plan i program koji realizujemo i kojim se obuhvaćaju sve zelene površine na području grada u smislu ozelenjavanja, sadnje novog cvijeća, drvijeća, zasijavanja trave i uređenja parkovskih sadržaja za djecu. Nažalost, ni ovaj gradić nije bio pošteđen vodenih bujica i strašnih nanosa uzrokovanih obilnim padavinama kojima je naša zemlja nedavno bila pogođena. No osim teško uočljivih tragova vode na fasadama, ništa drugo nije odavalo da je visoki vodeni nanos harao ulicama ovog grada. Razlog tome je svakako preventivno djelovanje rukovodilaca gradske uprave i službe civilne zaštite, ali i brzo i efikasno čišćenje grada, koje je uslijedilo nakon poplava i u rekordnom roku rezultiralo savršenom čistoćom i idilom. Tokom ovih zadnjih elementarnih nepogoda, uglavnom je, sve zelene površine su bile uništene nanosima, otprilike nekih 20-25, negdje možda 30 cm blata, tako da smo bili primorani posle značajnog prvog uređenja to ponovno uređivati. Morali smo sav nanos skinuti, otprilike se po nekim našim procenama radilo nekih 10.000 kubnih materijala u nanosima. Posle toga smo izvršili navlačenje nove zemlje, zasijavanje i uređenje. Iza toga je bilo sadnja hortikulture, tako da uglavnom možemo sada reći da je otprilike nekih 90 i više posto površina zeleni uređeno, uključujući i obalni nas. Tako da smo mi za nekih desetak dana uspjeli ukloniti one mehaničke, ja da kažem, nečistoće, gdje je zaista trebala fizička radna snaga. A posle toga smo išli u uređenju, ja da kažem, uljepšavanje ostalih elemenata bitnih u ovom cijelom procesu. Bilo je tu, kažem, pomoći od strane općina, da i ne bi sad nabrao, bojim se da ću koga ispustiti, pa se mogu naljuti na mene, ali zaista je bio odziv zaista dobar. Da se u Olovu svakodnevno radi na poboljšanju uređenja životne sredine, govori i projekat izgradnje za obilaznice koji je u toku. Jedan od projekata koji općina Olovo je se već, ajde kažem, u fazi realizacije, projekat za obilaznice, to je problem koji je već dugi niz godina muči grad Olovo, jer je urbana infrastruktura razvijana tako da zaista nije pratila potrebe građana. Znači, grad se razvijao stihijski, bez nekih velikih planova, tako da smo mi u toku prošle godine i ovoj godini već smo u fazi realizacije projekta za obilaznice. U procentima ne mogu sada govoriti, ali ja znam zasigurno da bi se projekat trebao realizirati do kraja ove godine i ovim projektom ćemo ukloniti sav teški saobraćaj van grada Olova, a to će nam ujedno služiti i u stvari ostaviti mogućnost da po potrebi možemo isključiti kompletan saobraćaj u određenim vremenskim intervalima, što je za potrebe festivala i određenih druženja u području grada zaista potrebno. S obzirom da je Olovo okruženo prekrasnom prirodom, pitali smo i kakva je turistička ponuda, te šta je to što ovaj grad nudi ljudima koji žele svoj odmor provesti u zdravoj okolini i na čistom zraku. Općina Olovo je poznata prevashodno, da kažem, zbog svoje čiste prirode, obzirom da u općini Olovo nikad nije industrija bila nešto posebno razvijena. Osim drvne industrije koja nije neki veliki zagađivač, obzirom na vrstu industrijskog procesa koja se dosta obavljala. Tako da što se tiče, hajde kažem, kvaliteta voda od samih u ponudi što se tiče ribolova, sportskih terena, hodanja, pješačenja, mislim da zaista toga imamo dosta ponuditi. Imamo dosta izgrađenih staza pješačkih. Prošle godine smo uredili bivši rudnički put, od njega smo napravili trim stazu ili stazu za pješačenje, dužini je neki cirka 2,5 km, neposredno je to na desnoj obali rijeke Biošci u njenom kanjonu. Olovo je poznato po izvorima termalne vode, još 1800 neke godine su zabilježeni ti, da kažem, prvi analize vodi. Turistički sadržaj grada Olova se uglavnom i koncept je se zasniva na termalnim vodama. Osvježeni i nasmijani, Olovo smo napustili pod snažnim i posebno prijatnim utiscima koje je na nas ostavilo lokalno stanovništvo. Ono što nas je posebno oduševilo je nemjerljiva radinost ovdašnjih ljudi, koji vole svoj grad i trude se svim silama da ga učine što ljepšim mjestom za život, te tako pokušaju osigurati ostanak svojih potomaka kojima će prenijeti dobre navike čuvanja prirode i kulturne baštine koja ih okružuje.
Odmorimo se sada uz reklamni blok koproducenta TV serijala Ekologika, uspješne bosansko-hercegovačke kompanije BH Telekom. Pomiriši cvijet i zaroni u ultra svijet. Ultra plus ponuda mobitela sa 5KM na računu. HTC Desire 200 za 13KM mjesečno. Sony Xperia E1 za 18KM mjesečno. Uz godišnji super bonus od 600 besplatnih SMS poruka i 600 besplatnih minuta razgovora. Dajemo više. BH Telekom. Kao što smo najavili u temi emisije, govorimo o ekološkim projektima općine Olovo. Gost za razgovor o ovoj temi je načelnik općine Olovo, Džemal Memagić. Gospodine Memagiću, hvala vam što ste odvojili vrijeme za emisiju Ekologika i program televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vama što ste došli da se interesujete za Olovo i mislim da ćete imati nešto lijepo vidjeti ovdje. Prema izvještajima, nakon katastrofalnih poplava u Olovu nije bilo većih materijalnih šteta, a zbog vašeg preventivnog djelovanja. U čemu se ono ogledalo? Kako ste spriječili štete? Mi smo na vrijeme shvatili da će stvarno biti poplava i onda smo, prvo što smo radili, radili smo oglašavanje ljudima da počnu izvlačenje auta iz dijela gradske zone i onda gdje će biti poplava, onda da počnu zbrinjavati sve što se može skloniti da ne bilo poplavljeno i naravno ono što je bilo našoj moći dok smo mogli pratiti da zaštitimo obale. Borili smo se nekih desetak sati, skinuli smo ograde mosta da se ne poruše neki mostovi i tako dalje. Mislim da smo činili veliki napor da se to svede na minimum. Voda je rasla po pola metra u sat, znači vidilo se da jednostavno će se desiti nešto neizbježno. Nekad oko 10 sati smo već primijetili tog dana da će biti lijevanje i negdje oko 2 sata je već počelo vraćati kroz kanalizacijske cijevi, onda je već počelo jače i negdje oko 16 sati je bilo izliveno po gradu i negdje oko 18 sati je bio taj maksimum nekakav. Imovina što je više moglo je sklonjena ovdje u općinskoj administraciji. Isto tako spasili smo dosta ti knjiga koje su jako bitne u dijelu geometara i sve matičarske knjige. Tako da ima neki štet, ali to je baš minimalno što se desilo. Kolike su u stvari štete nakon poplava? Pa najviše štete su na stanovima, kućama i u dijelu putne komunikacije, dijelu putne infrastrukture. Ne može se to kazati tačno, ali se može kazati sigurno da je na ovoj stambenoj infrastrukturi negdje oko 1,5 milijuna. Ova se procjenjuje i mislim da će izaći. I ne smijem ni kazati koliko će, ako će se dešavati nešto, da se to napravi kako valja, ako će to samo malo frizirati i praviti stvari da se to zataška pravi štetom, onda će biti najvjerovatnije manje. Kako upravljate otpadom nastalim nakon poplava? Pa imamo to zbrinjavanje gore na toj gradskoj deponiji. Odvučemo jedan dio tog otpada, pa onda je onaj dio te zemlje, zatrpavamo, to je jedini način, nažalost, i odvajamo ove kartonsku ambalažu i ovu plastičnu ambalažu. Već imamo čovjeka koji radi te reciklaže gore u jednom dijelu Olovski luku i naravno on to šalje negdje u inostranstvo, u Sloveniji. Gospodine Memagiću, koliko je problem ekologije zastupljen u opštini Olovo? Ma, svakdje je problem i ovdje. Mi stvarno vidimo problem ekologije i mi pokušavamo djelovati u tome, ali to je jedan proces koji treba da dugo traje i naravno treba za to novac. Mislim da
bi više trebalo i kantonalna ministarstva i federalna ministarstva i okoliš djelovati preventivno i davati sredstva onda gdje se čini napor da to bude maksimalno dobro. Mislim da smo mi u ulovu u prethodne dvije godine učinili dosta na čišćenju rijeka, korita, na potocima, uređenju, vidjet ćete, zelenih površina, čišćenju tih nekakvih deponija okolo grada i svaki dan činimo nešto što se zove da bude bolje. Koji su to najveći ekološki problemi s kojima se trenutno suočava općina Olovo? Pa najviše su problemi ta deponija koju mi smo napravili projekat sa Ministarstvom zaštite okoliša federalnom i da napravimo tu deponiju smeća, da zbrinemo i da razdvajamo smeće i da taj dio animalnog otpada koji nije ni za šta vodimo u neku od da li Mošćanica tamo u Visokom ili ne znam ne ja gdje će to biti, radimo u sadejstvu i naravno da ne možemo sami to sve odraditi. Koji su to projekti na kojima trenutno radite? Pa ovo što moramo odraditi, to je prioritet su čišćenje rijeke Sopčanice i Bioštice, odnosno Krivaje. Radimo na zelenim površinama, uređenju. Samo po sebi je trebalo sve zelene površine, odvukli smo to mulje. Jednostavno staru zemlju, staru travu, posijali smo novu travu, vidjet ćete kad bude to bilo grad, čišćenje ovih podruma, da ne bude zaraze i tako dalje. Mislim da smo među prvim to uspjeli i to je vidljivo. Koji su to ekološki projekti koje planirate realizirati u skorije vrijeme? Ekološki projekti su dosta na visokoj razini zacrtani. Hoćemo li uspjeti, to ćemo vidjeti. Mislimo da moramo kanalizaciju riješiti, vodovod koji jednostavno ima još karcogoni cijevi, moramo mijenjati cijevi zbog zaštite zdravlja ljudi. Mislim da su to dva projekta u budućnosti koji su glavni za opštinu Olovo. I sve ove divlje deponije po mjesnim zajednicama, selima, svesti u jedan dio gdje će biti pod kontrolom. Da li u okviru općine postoji služba koja se bavi monitoringom ekoloških projekata? Pa imamo mi tu službu koja je u dijelu ekonomske službe. Imamo čovjeka koji je zadužen. A kod nas i vatrogasci rade. To je jedinstven primjer u Bosni i Hercegovini da i vatrogasci rade uvijek, da ne čekaju samo požar i poplavu, oni rade na uređenju zelenih površina, na čišćenju rijeka i svega onoga što se zove ekologija. Koji je to realizirani ekološki projekat na koji ste najviše ponosni? Pa mislim da su ove zelene površine, ove fontane, čišćenje rijeka i ove dosta je ti kanalizacija, nažalost, je dovedeno do rijeke, sad treba tu glavnu kanalizacijsku mrežu sa kolektorom koji skupo košta, a već smo sa zaštitom okoliša, imamo taj projekat koji smo napravili, mislim da će nam ove iduće godine odobriti neke pare da počnemo tu priču. Na koji način općina Olovo podiže ekološku svijest građana? Pa ja sam sretan koliko ljudi kad se nešto napravi i vidjet ćete u dijelu grada da ljudi stvarno to čuvaju i mi nemamo puno čistača na ulici. Jedan čovjek je mali grad, ali jedan čovjek je čistač, to znači da sami ljudi čuvaju tu ekologiju što smo uradili, ali nije to dovoljno, treba još više ljudima pričati, odnosno vid zakona koji treba da djeluje, mislim da će to biti kako treba. Gospodine Memagiću, smatrate li da se građani općine Olovo ponašaju ekološki odgovorno? Pa to je negdje 60-40, ovo u Olovu je dosta dobro, ali mislim u mjesnim zajednicama, pogotovo ovdje u nas u federaciji, se dešava nešto što se zove rijeka, puno bacamo smeće u rijeku, vidjeli ste kako izgleda Bosna,
a i naša kriva je ona jednim dijelom. Već gore možda uzvodno 3-4 km rijeke su ona je čiste, ali ovdje čim se ona je dešavaju naseljena mjesta, ogromni su problemi oko bacanja smeća u rijeku. Mislim da se pojedinci ona ne ponašaju ekološki odgovorno. Evo za kraj, koja je vaša eko poruka za gledatelje BHT1? Pa ja mislim da nema ljepše zemlje, ali da nema toliko upropaštenih rijeka i svega onoga što se zove ekologija kao kod nas. Mislim da smo jedni od najneodgovornijih u dijelu svega toga. Bojim se da se neće desiti kad sve upropastimo, da onda čuvamo, mislim da će biti kasno. Moja je poruka da čuvamo ovo što imamo, jer imamo nešto najljepše na svijetu. Gospodine Memagiću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. U narednim minutama saznajte koliko bakterija se nalazi na spužvici za pranje posuđa i kako ih pravilno eliminisati. Slijedi rubrika Eko savjet. Više od 85% ljudi spužvice za pranje suđa ne ispira na dovoljno visokoj temperaturi, koja bi ubila štetne bakterije, upozorili su stručnjaci iz Britanskog globalnog vijeća za higijenu. Prema njihovom istraživanju, spužvice i krpe sadrže čak 6 puta više bakterija nego kvake na vratima WC-a, za koje se smatra da su veliki izvor zaraze. Krpe su idealno mjesto za razmnožavanje bakterija, jer su gotovo uvijek vlažne, kažu znanstvenici. Utvrdili su da 90% spužvica iz kućanstva ima visoku koncentraciju bakterija, dok je 10% njih apsolutno nezadovoljavajuće za korištenje zbog zdravstvenih rizika koje nose. Oko 7% spužvica imaju više od 1 milijardu bakterija po mjeri od metra kvadratnog, 60% njih sadrži opasnu E. coli, a 20% njih iznimno visoke koncentracije bakterije Pseudomonas spp, koja se povezuje sa infekcijama oka i kože, ali i fatalnim bolestima. Nakon svakog pranja suđa krpu treba isprati pod vrućom vodom, a svaka 2 dana isprati sa antibakterijskim deterđentom. Spužvicu mijenjajte svake 2 sedmice. Spužvicu možete imati i duže ako ju skuhavate ili perete na temperaturi većoj od 60 stupnjeva u perilici za suđe. Kod pranja radnih površina umjesto spužvice koristite antibakterijske maramice, osobito nakon pripreme sirovog mesa. Priroda ne prestaje da nas zadivljuje. U rubrici Eko zanimljivost donosimo nevjerovatnu priču o pećini u kojoj se nalaze i džungla i rijeka. Pećina Son Doong u Vijetnamu najveća je na svijetu. Dugačka je čak 8,8 km i u njoj se nalazi džungla i rijeka, a smještena je u blizini vijetnamske granice s Laosom. Do prije 5 godina za ovu pećinu nitko nije znao, a nakon njenog otkrića proglašena je najvećom na svijetu. Iako je najduža na svijetu pećina Mammoth u Brownsvilleu, a najdublja Krubera u Gruziji. Otvaranje za javnost ove vijetnamske pećine najavljeno je u 9. mjesecu prošle godine. Jedan je Vijetnamac još 1991. godine otkrio ulaz u ovu egzotičnu pećinu, ali prvi su je tek 2009. godine istražili britanski speleolozi. Čovjek koji je pronašao ulaz u pećinu nije se usudio ulaziti unutar, jer je prilaz bio previše strm i opasan. Probne ture počele su još prošle godine, a kompanija Oxalis objavila je da trenutno više nema slobodnih mjesta na turama za 2014. godinu, te da će raspored za 2015. biti objavljen krajem ove godine. Posjetitelji će se 80 metara spuštati po užetu kako bi mogli istražiti sve što Son Doong skriva. U prvoj večeri ture kampirat će u blizini golemog stalagmita koji izgleda kao pseća kandža. Strop pećine urušio se prije nekoliko stotina godina, zbog čega tamo raste raskošna džungla, a sada u predjelu koji istraživači nazivaju Edamo Vrt, obitavaju majmuni i golemi šišmiši. Dijelove tla u pećini prekrivaju fascinantna polja algi. Također, tamo se mogu pronaći rijetki pećinski biseri, koji se formiraju nakon što voda sa stropa kapa osuši se, te za sobom ostavlja slojeve kristala na zrncima pijeska.
Dragi gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije. Hvala vam za pažnju. Ostanite uz program BHT1. Pomiriši cvijet i zaroni u ultra svijet. Ultra plus ponuda mobitela sa 5KM na računu. LG L40 za 12KM mjesečno. Huawei Ascend Y530 za 16KM mjesečno. Nokia Lumia 520 za 19KM mjesečno. Uz godišnji super bonus od 600 besplatnih SMS poruka i 600 besplatnih minuta razgovora. Dajemo više. BH Telekom.